Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli u video lekciju iz matematike za 7. razred osnovne škole. I danas ćemo ponavljati gradivo linearne funkcije. Očekuje se da ćemo nakon ovog sata svi znati grafički prikazati pravac zadan jednadžbom y jednako ax plus b, da ćemo bez problema prepoznavati i primjenjivati svojstva koeficijenata jednadžbe pravca, zapisati jednadžbu pravca koji je usporedan sa zadanim pravcem, zapisati jednadžbu pravca koji sadrži dvije točke, grafički rješavati sustav dviju linearnih jednadžbi s dvijema nepoznanicama i naravno koristiti jednadžbu pravca u primjerima iz svakodnevnog života. I upravo na taj način krenut ćemo i u ovo našu današnju lekciju. Danas je pred nama jedna priča. A priča kaže: Barba Šime svakog jutra svojom malom barkom obiđe otočić Ić, na kojem uzgaja magarce, i vrt na poluotoku Rtić. Barkom kreće iz svoje kuće, koja se nalazi na velikoj plaži. Plovi pravcima y jednako minus 4x plus 21, y jednako minus 3 petine x minus 2,8 i y jednako 1 četvrtina x plus 4. Zadatak kaže, nacrtajmo zadane pravce i grafički odredimo koordinate njihovih sjecišta, odnosno mjesta gdje veže barku kraj kuće na otoku Ić i poluotoku Rtić. Evo, dragi učenici, predlažem da sada zaustavite video projekciju i na vašem papiru nacrtate zadane pravce. Vjerujem da ste to uspješno učinili i da vaš grafički prikaz izgleda ovako. Da vidimo sada i koordinate točaka gdje barba Šime veže svoju barku. Dakle, na otočiću Ić koordinate pristaništa su minus 8, 2, na Rtiću 4, 5, a kraj kuće 7, minus 7. Priča kaže dalje. Promotrimo pravac koji sadrži točke Ić i Rtić. Odredimo nul točku i točku u kojoj taj pravac sječe ordinatnu os. Podsjetimo se, nul točka je abscisa točke u kojoj pravac sječe abscisnu os. Pa da vidimo, naš pravac abscisnu os sječe u točki minus 16, 0. Dakle, nul točka će onda biti x jednako minus 16. Ordinatnu os ovaj pravac sječe u točki 0, 4. Podsjetimo se što iz te točke možemo očitati. Naravno, možemo očitati odsječak na osi y ovog pravca. Dakle, odsječak na osi y ovog pravca je 4. Priča kaže dalje. Točka minus 7, minus 8, dakle ova tu točka, je najbolja pozicija za baciti mrežu. Odredi jednadžbu pravca kojim se može iz pristaništa Ić, dakle iz ove točke, doći do pozicije za bacanje mreže. Predlažem da sada zajedno riješimo taj zadatak. Dakle, pristanište Ić nalazi se na poziciji minus 8, 2, a mjesto gdje će barba Šime baciti mrežu je na poziciji minus 7, minus 8. Uvrstimo sada koordinate ovih točaka u jednadžbu pravca. Idemo to najprije učiniti sa prvom točkom. Umjesto y uvrštavamo minus 8, a umjesto x minus 7. Učinimo to i s drugom točkom. Umjesto y uvrstimo 2, a umjesto x minus 8. Dobili smo dvije jednadžbe, minus 7a plus b jednako minus 8 i minus 8a plus b jednako 2. Odnosno, dobili smo sustav dviju linearnih jednadžbi s dvijema nepoznanicama. Riješimo je jednom od poznatih metoda. Evo, ja se odlučujem za metodu suprotnih koeficijenata. I suprotne koeficijente ću postići tako da prvu jednadžbu pomnožim s minus 1. Dakle, 7a minus b jednako 8, a drugu jednadžbu samo prepišem. Sada uz nepoznanicu b imam suprotne koeficijente, pa zbrojim jednadžbe. 7a minus 8a to je minus a, b i minus b se ponište, a 8 plus 2 je 10. Dakle, dobila sam da je a jednako minus 10. Uvrstim li te vrijednosti u prvu jednadžbu, dakle minus 7 puta minus 10 plus b je minus 8,
Dobivam da je 70 plus b jednako 8, odnosno da je b jednako minus 78. Pa jednadžba traženog pravca glasi y jednako minus 10x minus 78. I nacrtajmo sada taj pravac kojim će naš barbašime doći sa otočića ić do mjesta gdje baca mrežu. Evo i nastavka priče. Nakon što je barbašime bacio mrežu, krenuo je u svoju uvalu pravcem usporednim s pravcem koji, na kojem su pristanište ić i rtić. Odredimo jednadžbu pravca kojom je plovio. Dakle, pravac na kojem su pristaništa ić i rtić, podsjetimo se, ima jednadžbu y jednako 1 četvrtina x plus 4. A naš barbašime prema svojoj uvali ide pravcem koji je usporedan s tim pravcem i krenuo je iz točke minus 7, minus 8. Pa riješimo ovaj zadatak. Dakle, što moramo napisati? Moramo napisati jednadžbu pravca koji je usporedan sa pravcem y jednako 1 četvrtina x plus 4 i sadrži točku minus 7, minus 8. Dakle, sjetimo se, dva su pravca usporedna ako imaju jednak koeficijent smjera. Znači, naš budući pravac, odnosno jednadžba budućeg pravca, će također imati koeficijent smjera 1 četvrtina. Pa uvrstimo te vrijednosti u jednadžbu pravca. Umjesto y uvrštavamo minus 8, umjesto a uvrstimo 1 četvrtinu, umjesto x uvrstimo minus 7. Pa dobivamo jednadžbu sa nepoznanicom b, koju riješimo i dobijemo da je b jednako minus 25 četvrtina. I kada su nam poznat koeficijent smjera i odsječak na osi y, onda znamo zapisati jednadžbu pravca. Dakle, pravac po kojem je barbašime plovio od mjesta na kojem je bacio mrežu do svoje uvale je 1 četvrtina x minus 25 četvrtina. I evo tog pravca. Priča ide dalje. Pristao je u točki koja pripada tom pravcu i čija je apcisa jednaka 13. Odredi ordinatu te točke. Predlažem da sada zaustavite projekciju i odredite ordinatu te točke. Vjerujem da ste to uspješno učinili i dobili točku 13 minus 3. I nakon cijelog putovanja, umoran od plovidbe, naš barbašime zaspao je na plaži ispod Staroga Bora. Evo, dragi učenici, kroz jednu simpatičnu pričicu ponovili smo znanje o linearnoj funkciji. Ove tri poveznice nude vam tri vježbice, isto tako zanimljive. Na prvoj se nalazi jedna priča sa farme, kroz koju možete ponoviti gradivo o jednadžbi pravca. Do neke nove video lekcije, srdačno vas pozdravljam. Doviđenja!